Predsjednika Skupštine Crne Gore Ranka Krivokapića zatražila da interpelaciju stavi na dnevni red prve naredne sjednice parlamenta. Crnogorski vojnici u Afganistanu su dobrog zdravstvenog stanja, kazao je šef medicinskog tima dr. Slobodan Burić. On se putem Skype-a uključio na konferenciju za novinare Euroatlantskog kluba koji je promovisao Centar za podršku porodicama pripadnika Vojske Crne Gore u misijama. Centar će porodicama vojnika omogućiti da stupe u kontakt i zatraže podršku o svim pitanjima i poslovima koje su do juče obavljali njihovi muževi, sinovi i očevi. Predsjednik Euroatlantskog kluba Crne Gore Savo Kentera istakao je da će kancelarija biti otvorena i za sve one porodice koje iz tehničkih razloga nisu u mogućnosti da uspostave kontakt sa svojim najbližima u Afganistanu. Kancelarije Euroatlantskog kluba će porodicama pripadnika Crnogorske vojske biti dostupne svakodnevno, gdje će biti određena kontakt osobe i dežurni telefoni preko kojih će porodice moći da komuniciraju sa svojim najbližima. Cilj programa je i praćenje psihološke stabilnosti porodica i pomoć u uslovima inkompletnosti. Psiholog-koordinator u Ministarstvu odbrane Jadranka Jovanović kazala je da već postoje slučajevi gdje je ta vrsta pomoći neophodna. Imamo jedan slučaj gdje su evidentne promjene u ponašanju djeteta u školi. Dijete je polaznik 3. ili 4. razreda osnovne škole, tako da već sljedeće sedmice imamo planirane aktivnosti sa djetetom, roditeljem, ali i komunikacija sa školom, to jeste sa učiteljem. Porodice su po prvi put od odlaska vojnika u Afganistan 8. marta razgovarale sa svojim najbližima, a upravo ovaj projekat će omogućiti da to postane gotovo svakodnevna praksa. Jeste, sve u redu. Reci mi, kako su djeca? Djeca su dobro. Ne znaju da razgovaramo, ali pričat ću im. Djeca su nam u Beogradu. Bravo. Tako, studiraju. Bravo. Tako. Je li ima šta novo? A ko je... Pa nema niko. A ko je tu još poznati, reci mi? Evo, gospođa Drobac. I tako. To su sve momci zdravi, to je klasična siromašna vojna patologija po pitanju zdravlja. Znači svi su zdravi, dobri, sve odlično. Članovi porodica vojnika, iako im odsustvo očeva, muževa i sinova teško pada, imaju punu podršku prijatelja, rodbine, ali i Ministarstva odbrane u prevazilaženju svakodnevnih problema. Mi smo se dobro organizovali, znači sa djecom ne radim. Dobro nam je, nemamo nikakvih većih problema. Eto, imali smo jedan slučaj, zatrebala nam je pomoć, obratili smo se Ministarstvu odbrane Jadranki Jovanović i pukovniku Marinoviću. Odmah su izašli u susret, znači trebala nam je voda. To su odmah, znači, realizovali. Predsjednik Euroatlantskog kluba Crne Gore Savo Kenter kazuje da postoji mogućnost da porodice posjete vojnike u Afganistanu i da taj plan zavisi samo od tehničkih mogućnosti.